Pozdrav, ja sam Zdenka i dobrodošli na moj kanal. Danas berem metvicu, ili mentu, ili nanu. Sada je kraj lipnja i ovo je dobro vrijeme za početak branja metvice. Naime, metvica se bere netom prije cvatnje ili početkom cvatnje, a ovo je vrijeme kada metvica počinje cvasti. To naravno ovisi o tome kakva je bila godina. Ako je godina bila hladnija, onda može početi cvasti kasnije. Ako je bila toplija, možda i nešto ranije. Međutim, općenito govoreći, dakle, kraj šestog, početak sedmog mjeseca je vrijeme kada cvate menta. Ako i vas zanima branje, a niste još nikada brali, ne znate gdje biste uopće našli samoniklu metvicu, evo dva savjeta. Kao prvo, sve metvice vole vlažna tla, tako da gdje god je neka rijeka, potok, kanal, jezero, močvarno tlo, livada na kojoj se zadržava voda u proljeće, to su vam staništa na kojima ćete vrlo vjerojatno naći metvicu. Kad nađete jedno takvo stanište, onda gledajte gdje ima sjene. Metvica ne vole baš biti izravno na sunčevom svjetlu, bar ne cijeli dan, tako da će rasti tamo gdje postoji neka sjena barem dio dana. Ja se nalazim na jednom takvom mjestu. Dakle, ovo je jedna livada koja je vrlo blizu kanala, koja je poplavljena ili barem malo močvarna u početku u proljeće i znam da na njoj ima dosta vodene metvice. Dapače, ovo što vidite iza mene, ovaj gustiš ovdje, dakle uz rub tu raste vodena metvica. Osim vodene metvice, danas ću vam pokazati kako da pronađete još jednu samoniklu vrstu, a to je dugolisna metvica koja ovdje isto tako ima dosta. Inače, metvicu naravno možete i sami uzgajati, puno ljudi uzgaja kod kuće, uzgaja se i mnogo za industrijske potrebe, zato što se koristi dosta u industriji kozmetike, u farmaceutskoj industriji. Međutim, ta vrsta koja se uzgaja nije samonikla, to je paprena metvica, a ona je križanac dvije samonikle vrste, vodene i klasaste metvice. Vodena metvica ne naraste jako visoko, manje od metar, 60 do 80 cm najviše, tako da ju je na prvu teže zaplasiti kad je ovako visoka trava, međutim, ako znate gdje je stanište, onda ćete ju ipak lako naći. I ono što je dobro je da ćete naći sigurno puno više od jednog komada, zato što su metvice, nažalost, invazivna vrsta. Vrlo lako obvladaju nekim područjem, to znaju posebno oni koji su sadili metvicu u vrtu, pa nisu pazili. Sada ću vam pokazati nekoliko osnovnih karakteristika po kojima ćete lako prepoznati vodenu metvicu. Za početak, stabiljka. Sve metvice imaju četvrtastu stabiljku. To se možda ne vidi toliko dobro, ali ako pod prstom probate, itekako se osjeti. Znači, nije okrugla, nego četvrtasta. Druga karakteristika je ta da ova vodena metvica na dnu ima zelenu stabiljku, a prema vrhu ona mijenja boju u tamno crvenu, pa čak i ljubičastu. I stabiljka je puna sitnih bijelih dlačica koje se jako lako vide. Druga važna stvar po kojoj možete prepoznati vodenu metvicu je list, koji je ovako izdužen, jajasto eliptičnog oblika. Pri vrhu je ovako sužen, ali nije previše zašiljen. Od zgora je tamno zelene boje, ali rubovi vuku na crvenu. Sa strane je nazubljen i ove žilice, također valja spomenuti, one su dosta izražene i vuku isto tako na crvenu boju. S donje strane ili svjetlije boje isto se često jako izražene crvene žilice. Listovi rastu nasuprotno na stabiljci, ovako po dva, i imaju kratku peteljku. Za razliku od dugolisne, kad vam ju pokažem, vidjet ćete da su njoj listovi srasli uz stabiljku. Inače, vodena metvica ima umjereno do kad jaki miris po mentolu, ali ne baš prejaki. Što se tiče cvijeta, da ova metvica cvate, ona bi na vrhu imala jedan cvijet,
U stvari bi to bila nakupina pojedinačnih cvjetova skupljenih u jednu kuglicu ili glavicu. Cvjetovi bi bili ružičaste do svijetlo ljubičaste boje. Ovo ovdje je dugolisna metvica koja naziv dobiva po obliku lista. Njezini su listovi izduženi, dosta. Od gora su tamnozelene boje, od ozdo su svijetli zbog mnogo sitnih dlačica koje imaju. Na krajevima su ušiljeni, po rubovima su ovako nazubljeni. Stabiljka je četvrtasta, dakle nije okrugla, nego četvrtasta. Dosta je tvrda, onako drvenasta. Nadalje, dugolistna metvica, ova je sad u pupu, ona znači ima cvjetove na vrhu i kad će cvjeta, cvjeta će ljubičasto ili rozo ljubičastom bojom. Ako otkinete list i prinesete ga nosu, pomirišete, izrazito jak miris ima po mentolu. Neki čak ne vole ovu vrstu metvice jer im je taj miris koji ona ima izrazito jak. Meni je ta metvica dobra, ja ju berem i sušim, ali ju miješam sa nekim drugim vrstama u čaju. Recimo, odlična mi je u kombinaciji sa sušenim cvijetom bazge. Metvicu je najbolje brati kada je list potpuno razvijen jer tada ima najveću koncentraciju ljekovitih tvari i najjaču aromu, a to je prije cvatnje. Kao što vidite, ova metvica pupa, tako da je sada upravo pravo vrijeme da ju berem. Bere se po lijepom i sunčanom danu jer opet i to utječe na koncentraciju ljekovitih tvari i arome. Ne zaboravite ponijeti pletenu košaru ili platnenu vrećicu. Nikako plastičnu, ne samo zato što plastične vrećice nisu ekološke, već zato i što će listovi mente se upariti i onda će vam kasnije pocrniti ako ćete ih sušiti. Berite tako da održete gornju trećinu stabiljke, dakle otprilike recimo ovdje i onda s njom u košaru ili u platnenu torbu. I na kraju, ako vam se svidio ovaj video, molim vas da kliknete sviđa mi se, odnosno ikonu prsta gore. Isto tako, voljela bih kada biste se pretplatili na moj kanal. Ništa vas ne košta, pretplata je besplatna, a meni će puno značiti. Vidimo se u sljedećem videu.